Zamislite dva čovjeka koji stoje u pustinji. Između njih na tlu komadi životinja prepolovljenih napola. Junica, koza, ovan. Miris krvi u zraku. Ptice, grabljivice koje pokušavaju sletjeti. Jedan od dvojice mora hodati kroz sredinu tih komada. Hoda po krvi i kaže, ne izgovarajući to naglas, neka se ovo dogodi meni ako prekršim svoju riječ. Neka budem rasječen poput ovih životinja. Ova scena nije film. Nalazi se u Postanku, 15. poglavlje. I nije to drevni folklor. Točno je tako svijet starog Bliskog istoka sklapao saveze. Hebrejska riječ je berit, glagol koji uvijek dolazi uz nju je karat, rasjeći. Niste sklapali savez, vi ste rasjekli savez. Berit se pojavljuje gotovo 290 puta u Starom zavjetu. To je jedna od najvažnijih riječi u cijeloj Bibliji. Ali hrvatski prijevod, savez, skriva izvornu težinu. Nije ugovor, nije prijateljski sporazum, nije partnerstvo. To je zakletva zapečaćena životom, a u Postanku 15 već postoji nešto čudno. Samo jedan od dvojice prolazi između polovica. Abraham spava, dubok san. Velika strava pada na njega. Onaj koji hoda po krvi je Bog, u obliku zadimljene baklje i goruće peći. Bog sam preuzima uvjetno prokletstvo. Abraham ništa ne potpisuje, samo gleda. Ta nasilna slika je srce Biblije. Jer povijest saveza je povijest s kim se Bog povezao i što se dogodilo svaki put kada je ta riječ, berit, ponovno rasječena. Od Adama do Isusa postoji 7 trenutaka, 7 puta kada se nebo nagne prema zemlji i kaže ovo je sada obveza. Danas idemo kroz njih redom, jednog po jednog. Što se promijenilo, što je ostalo i kako posljednji, u noći kada Isus podiže kalež na večeri, zatvara nešto što je započelo daleko unatrag, prije nego što je prvi par bio protjeran iz vrta. Prvo, savez s Adamom. I ovo je već prva polemika, jer Biblija u Postanku nikada ne piše riječ berit kako bi opisala što je Bog dogovorio s Adamom. Nema ceremonije, nema formalnog obreda. Postoji samo jedna zapovjed. U Postanku, 2. poglavlje, 17. redak. Sa stabla spoznaje dobra i zla nemoj jesti, jer u danu koji s njega budeš jeo, zacijelo ćeš umrijeti. Je li to savez ili nije? Ovdje je biblijski tekst štedljiviji od tradicije koja je uslijedila. Veliki dio kršćanske teologije tvrdi da jest, bio je savez čak i bez imena. Pokazuju na Hošeu, 6. poglavlje, 7. redak, gdje prorok kaže, kao Adam, prekršili su savez. Ovo je jedini put u Starom zavjetu da se ime Adam i riječ savez pojavljuju zajedno. Za jednu cijelu tradiciju to je dokaz, za drugu to je dvosmisleno. Jer Adam na hebrejskom može značiti čovečanstvo općenito ili može biti geografsko mjesto. O retku se raspravlja. Ali postoji opažanje koje vrijedi spomenuti. Čak i bez upotrebe riječi berit, ono što se događa u vrtu ima sve elemente. Postoji suvereni vazal, postoji jasna odredba, postoji obećano prokletstvo za onoga tko prekrši. Postoje 2 predstavnika, muškarac i žena, koji odgovaraju za cijelu rasu, a kada je pravilo prekršeno, u Postanku, 3. poglavlje, dolazi točno ono što proizvodi prekršeni savez. Prokletstvo, protjerivanje, smrt. Zmija je prokleta, žena je prokleta u boli porođaja, čovjek je proklet u zemlji koju će obrađivati. Ništa od toga nije proizvoljno. To je posljedica saveza. Ali usred tog prokletstva, u samom trenutku suda, pojavljuje se rečenica koja mijenja cijelu povijest. Postanak 3. poglavlje, 15. redak. Bog se okreće zmiji i kaže, stavit ću neprijateljstvo između tebe i žene i između tvog potomstva i njezinog potomstva. On će ti zgaziti glavu, a ti ćeš mu raniti petu. To je prvo obećanje pobjednika, prvi trag da šteta nije konačna. Kršćanska tradicija ovaj redak naziva protoevanđeljem, prvim evanđeljem, prvom iskrom priče o otkupljenju koja još ni nije pravo započela. Obratite pozornost.
Prije potpunog protjerivanja, prije nego što mač kerubina blokira vrt, Bog već najavljuje da postoji sjeme koje će zgaziti glavu zmije. Ovo nije izdvojeno obećanje, to je os. Prvi je put da se Bog obvezao na plan koji će proći kroz cijelu Bibliju i koji će završiti tamo na kraju čovjekom prikovanim na križ. Sjeme žene, dakle savez s Adamom, je stara rasprava. Reformirana tradicija ga naziva savezom dijela. Luteranska tradicija je suzdržanija. Klasični dispenzacionalizam to nijeće. Židovska tradicija čak ne govori o Adamskom savezu, započinje katalog izravno s Noom. Biblija ovaj put nije donijela sve odgovore, a ni mi nećemo izmišljati. Ono što se sa sigurnošću može reći jest da je unutar vrta nešto bilo uspostavljeno, nešto je bilo prekršeno, a prvi šao popravka već se pojavio prije protjerivanja. To je polazišna točka. Drugo, savez s Noom. Ovdje katalog postaje eksplicitan. Postanak, 9. poglavlje, redci 8 do 17. Po prvi put u pismu riječ Berit pojavljuje se s punom težinom saveza i pojavljuje se s detaljem koji mijenja sve. Kontekst je potop. Svijet je gotov. Noa izlazi iz arke s obitelji, sa životinjama, a prva stvar koju radi u postanku, 8. poglavlje, 20. redak, jest da gradi žrtvenik i prinosi žrtve. Bog osjeća ugodan miris i odlučuje da više neće proklinjati zemlju zbog čovjeka. A onda, u 9. poglavlju, dolazi formalizacija. Bog govori Noji i njegovim sinovima i svakom živom biću koje je izašlo iz arke da će uspostaviti savez. Ne samo s čovječanstvom, sa svim tijelom. Životinje ulaze u ugovor. Ovaj savez je jedini u Bibliji u kojem se Bog obvezuje i prema životinjskom carstvu. Sadržaj obećanja je jednostavan. Nikada više potop poput onoga. Nikada više. Zemlja će nastaviti imati sjetvu i žetvu, hladnoću i toplinu, ljeto i zimu, dan i noć. Stabilnost svijeta je zajamčena, ne zato što se čovjek poboljšao. Tekst jasno kaže, u postanku 8. poglavlje 21. redak, da je srce čovjeka i dalje zlo od mladosti. Ali Bog se sam obvezuje da više neće uništavati. A zatim dolazi znak. Postanak, 9. poglavlje, 13. redak. Stavit ću svoj luk u oblake i bit će znak saveza između mene i zemlje. Većina prijevoda stavlja dugu, ali hebrejska riječ kešet nije duga. To je luk, ratni luk, oružje. Ista riječ koja se pojavljuje kada tekst govori o vojnicima strijelcima. U postanku 9 opisuje se ratno oružje obješeno na nebu. I ovdje leži opažanje koje sve mijenja. Bog vješa luk usmjeren prema gore, prema vlastitom nebu, prema sebi samom, ne prema zemlji. To je gesta nekoga tko prestaje ratovati, tko se razoružava, tko kaže trajnim vizualnim simbolom da je rat protiv ljudskog kaosa s te strane završio. Na starom Bliskom istoku vješati oružje okrenuto značilo je primirje, mir, obustavu neprijateljstava. Biblija uzima taj poznati vizualni rječnik i primjenjuje ga na samog Boga. I koji je razlog što je ova slika toliko važna? Jer savez s Noom razlikuje se od svih koji će doći poslije. Nije ekskluzivan za Izrael. Nije etnički, univerzalan je. Pokriva svako ljudsko biće rođeno nakon potopa. Pokriva životinje. Pokriva prirodnu strukturu planeta. To je kozmički temelj na kojem će se graditi sve što slijedi. Bez stabilnosti obećane u postanku 9 nema ostatka priče, a detalj koji ostaje je ovaj. Prvi formalni savez u Bibliji jednostrano je obećanje. Noa ne mora ništa ispuniti da bi funkcioniralo. Bog se sam obvezuje. Svaki put kada pada kiša i pojavi se luk, to je Bog koji se naglas prisjeća obveze. Tekst kaže u postanku 9. poglavlje 16. redak da se luk pojavljuje kako bi se sjetio vječnog saveza. Nije zato da se Noa sjeti, to je da se Bog sjeti. Treće, savez s Abrahamom. I ovdje stvari postaju intenzivne.
jer savez s Abrahamom ne događa se u samo jednom trenutku. Događa se u 3 odvojene scene, u 3 različita poglavlja postanka. Svaka dodaje sloj. 12. poglavlje obećanje, 15. poglavlje ratifikacija u krvi, 17. poglavlje znak na tijelu. Prva scena je postanak, 12. poglavlje redci 1 do 3. Abram, još uvijek sa starim imenom, je starac bez sina koji živi u Haranu. Bog se pojavljuje niotkuda i daje izravnu zapovjed. Idi iz svoje zemlje, od svog rođaštva i od kuće svog oca u zemlju koju ću ti pokazati. A zatim dolazi obećanje u 3 povezana dijela. Prvo, učinit ću od tebe veliki narod. Drugo, blagoslovit ću te i učiniti tvoje ime velikim. I treće, dio koji će odjekivati sve do Novog Zavjeta, u tebi će biti blagoslovljene sve obitelji zemlje. Pogledajte veličinu ove posljednje stavke. Svaka obitelj, svaki narod, svaka ljudska etnička skupina. Blagoslov obećan Abramu ne ostaje u Abramu. On curi, prelazi granice i tisućljeća. Pavao će uzeti ovo obećanje u Galačanima 3. poglavlje i reći da je Krist njegovo ispunjenje, da je Isus sjeme u kojem su blagoslovljeni svi narodi. Ali to je spojler. Za sada Abram je čuo samo obećanje, bez pisane garancije, bez rituala, samo riječ. Druga scena je postanak, 15. poglavlje. I ovdje se vraćamo na uvodnu scenu. Abram, nakon što je hodao obećanom zemljom i još uvijek nema ni jednog sina, žali se Bogu. Gospodine Jahve, što ćeš mi dati jer hodam bez djece? Bog ga izvodi van iz šatora noću i govori, pogledaj nebesa i prebroj zvijezde ako ih možeš prebrojati. Tako će biti tvoje potomstvo. Abram vjeruje. A tekst u postanku, 15. poglavlje, 6. redak, čini rečenicu koja će postati Pavlova zastava. Povjerova Abram Gospodinu i to mu se uračuna u pravednost. Ali Abram još uvijek želi jamstvo. A onda Bog traži od njega da uzme 5 životinja, junicu od 3 godine, kozu od 3 godine, ovna od 3 godine, grlicu i mladu golubicu. Abram prepolovi prva 3 i postavi polovice jednu nasuprot drugoj. Stvara hodnik krvi. Ptice nisu podijeljene, ostaju cijele sa strane. Na Abrama pada dubok san s velikom stravom, a Bog se pojavljuje kao dim i baklja vatre koja prolazi između polovica. Ovaj obred je karat berit u doslovnom obliku. Običaj je bio da oba partnera saveza zajedno prolaze između komada, govoreći bez riječi, neka se ovo dogodi meni ako prekršim. Ali u postanku 15 samo Bog prolazi. Abram spava izvan hodnika. Bog na sebe preuzima uvjetno prokletstvo obje strane. Ako Abram zataji, Bog plaća. Ako Abramovo potomstvo zataji, Bog plaća. To je najradikalnija zakletva u Bibliji. Bog se sam obvezuje održati savez, čak i ako druga strana ne uspije. Treća scena je postanak, 17. poglavlje, 14 godina kasnije. Abram sada ima 99 godina. Bog se ponovno pojavljuje i obnavlja savez. Sada s tjelesnim znakom. Obrezanje. Svaki muškarac u Abrahamovom domu mora biti obrezan 8. dana. Hebrejska riječ za ovaj obred je brit milah, doslovno savez rasjecanja. Fizički znak trajni, nepovratan, da to tijelo pripada Bogu koji se pojavio Abramu. A zašto 8. dan? I drugi narodi starog Bliskog istoka također su obrezivali. Egipćani, Edomci, Moapci. Ali oni su to činili u pubertetu ili pri vjenčanju kao obred prijelaza u odraslu dob. Izrael je to činio 8. dana, prije nego što dijete bilo što učini, prije nego što zasluži, prije nego što odabere. Znak je dolazio prvi. Pripadnost je bila prije zasluge. To je drugačije. To je radikalno. Savez nije nagrada za dobar izbor. To je oznaka podrijetla. A onda se i ime mijenja. Abram, što znači uzvišeni otac, postaje Abraham, otac mnoštva. Saraja postaje Sara. Imena se mijenjaju jer se identitet mijenja. Kada Bog s nekim rasječe savez, ta osoba više nije ista osoba. Sada ima drugu povijest.
Savez s Abrahamom je dakle 3 stvari sašivene u jedno. Obećanje univerzalnog blagoslova, ratifikacija u krvi rasječenih životinja gdje prolazi samo Bog i tjelesni znak 8. dana prije bilo kakve zasluge. Rimljanima 4. poglavlje i Galačanima 3. poglavlje uzet će cijeli ovaj paket i reći da je to prototip vjere. Abraham je proglašen pravednim zbog povjerenja u Boga, prije obrezanja, prije zakona. Savez s Abrahamom postaje referenca, mjera, kalup onoga što savez znači kada ga Bog predlaže i upravo se od njega odvija sljedeća scena, jer Abrahamovi potomci stoljećima kasnije bit će robovi u Egiptu, a Bog koji je rasjekao savez s dimnom bakljom pojavit će se u grmu koji gori, a ne izgara, i reći će Mojsiju da se sjetio, da krv još uvijek vrijedi, da obećanje nije isteklo i da je došlo vrijeme da se ispuni dio priče u kojem Abrahamovo potomstvo postaje narod i narod prima zakon, a zakon je napisan u kamenu. 4. Savez s Mojsijem. Izlazak 19. poglavlje. Narod koji je bio 70 osoba pri silasku u Egipat sada je mnoštvo. Izašao je iz ropstva sljedeći starca sa štapom, prešao je more. Jeo je manu s neba, pio je vodu koja je potekla iz stijene, a sada je ulogoren u podnožju planine u pustinji, Sinaja. A Bog izgovara rečenicu koja sve definira. Izlazak 19. poglavlje, redci 5 i 6. Ako budete pažljivo slušali moj glas i čuvali moj savez, tada ćete biti moje posebno vlasništvo među svim narodima, jer je sva zemlja moja. A vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika i sveti narod. Ovdje se ponovno pojavljuje riječ berit, ali ton se promijenio. Kod Abrahama Bog je sam prošao kroz komade. Na Sinaju Izrael mora odgovoriti. Planina je prekrivena dimom, drhti, gromovi, zvuk trube koji para zrak. Tekst u izlasku 19. poglavlje, 18. redak, kaže da je gora cijela dimila, jer je Gospodin sišao na nju u vatri. Narod se udaljava od straha. Traže od Mojsija da ide sam. I Mojsije se penje. Tamo gore prima 10 zapovjedi. Izlazak 20. poglavlje, ali savez nije samo 10. To je cijeli blok zakona koji ide od 20. do 23. poglavlja. A zatim u 24. poglavlju dolazi ceremonija. Mojsije silazi, gradi žrtvenik u podnožju planine. 12 kamenova, jedan za svako pleme. Žrtvuje junce, uzima polovicu krvi i baca je u zdjele, drugu polovicu poškropi po žrtveniku. Glasno čita knjigu saveza da je čuje sav narod, a narod odgovara u izlasku 24. poglavlje 7. redak. Sve što je Gospodin rekao učinit ćemo i biti poslušni. Tada Mojsije uzima krv iz zdjela i poškropi je po narodu i izgovara rečenicu koja će odjeknuti 1500 godina kasnije na Isusovim usnama. Evo krvi saveza koji je Gospodin sklopio s vama. Ova krv nije simbolična, doslovna je. Prska po odjeći, mrlja, označava. Cijeli Izrael ostaje sa volujskom krvlju na sebi. A što ova scena govori? Da su sada obje strane unutar saveza. U postanku 15 samo je Bog prošao. U izlasku 24 narod je uključen u krv. Potpisali su, ali ovdje treba napraviti okrutno opažanje. Ovaj je savez prvi koji je uvjetan. Pažljivo pogledajte riječ koju je Bog upotrijebio tamo u 19. poglavlju. Ako budete slušali, ako budete čuvali. Blagoslov dolazi ako narod posluša. Prokletstvo dolazi ako narod ne posluša. Levitski zakonik 26. poglavlje i ponovljeni zakon 28. poglavlje detaljno opisuju oba popisa. Blagoslovi s jedne strane, prokletstva s druge. Jedno uz drugo. A povijest Izraela od tada bit će točno to. Ciklus. Slušati, napredovati, zaboraviti, pasti, biti disciplinirani, vapiti za pomoć, vratiti se, ponovno poslušati. Knjiga o sucima je taj ciklus koji se ponavlja 7 puta. Proroci će Izraela nazivati preljubnicom. Hošea, 1. i 2. poglavlje,
Koristit će sliku iznevjerenog braka. A zašto? Jer je Sinaj pakt bračnog saveza, a Izrael je prekršio riječ. I još postoji jedan sloj. Mojsije se vraća s planine s pločama, a narod dolje napravio je zlatno tele. Izlazak 32. poglavlje. Savez je prekršen i prije nego što je kamen došao do tla. Mojsije baca ploče, one se razbijaju. Ponovno se penje. Bog ponovno piše. U 34. poglavlju. Ali šteta je već pokazala nešto što će postati tema cijelog Starog zavjeta. Ljudsko srce ne može ispuniti Sinaj. Savez na planini je svet, pravedan, dobar i nemoguć. A ova nemogućnost nije mana, to je objava. Savez s Mojsijem služi, među ostalim, kako bi se očito pokazalo da nitko ne postiže pravednost vlastitom snagom, da je potpuna poslušnost mjerilo koje nitko ne dotiče. A ta će spoznaja otvoriti prostor stoljećima kasnije za novo obećanje. 5. Svećenički savez. Mnogi ljudi zaboravljaju ovaj, ali Biblija ga piše velikim slovima. Brojevi 25. poglavlje. Izrael je ulogoren u Šitimu, blizu obećane zemlje, i počinje se miješati s moapskim ženama. Problem nije etnički, duhovni je. Žene povlače narod prema kultu Baal Peora. Bog se razgnjevi, pošast počinje pomesti tabor, umire 24.000 ljudi. A usred suda jedan Izraelac ulazi pred sve, hvata Midjanku za ruku i vodi je u svoj šator. Nad pošasti, nad plačem, nad Mojsijem koji plače na vratima šatora sastanka. Tada se pojavljuje čovjek. Pinhas, Aronov unuk, svećenik, uzima koplje, ulazi u šator za parom i probada oboje jednim udarcem. Pošast prestaje i Bog govori Mojsiju. Brojevi 25. poglavlje, redci 12 i 13. Evo dajem mu svoj savez mira i on i njegovo potomstvo nakon njega imat će savez vječnog svećeništva, jer je revnovao za svog Boga. Hebrejski izraz je berit šalom, savez mira, a odmah nakon toga berit kehunatolam, savez vječnog svećeništva. Što se ovdje događa? Bog izdvaja specifičnu svećeničku liniju. Nije bilo koji levit. To je Pinhas i njegovi potomci. Funkcija služenja u svetištu, prinošenja žrtve, posredovanja između naroda i Boga ostaje u toj obitelji. A prorok Malahija, stoljećima kasnije, u 2. poglavlju, ponovno će govoriti o ovom savezu. Podsjetit će da je svrha bila život i mir i da je svećenik morao imati spoznaju o Bogu u svojim ustima, jer je on glasnik Gospodina nad vojskama. A zašto je to važno u povijesti saveza? Jer pokazuje obrazac. Bog nastavlja pročišćavati, nastavlja odvajati. Univerzalni blagoslov Noe postaje etnički blagoslov Abrahama. Etnički blagoslov Abrahama postaje nacija Mojsija. Nacija Mojsija sada ima svećeničku obitelj izdvojenu unutar sebe. Svaki korak specifičniji. Svaki korak usmjeren prema nekome jedinstvenom, tko se još tek treba pojaviti. A taj smjer od širokog do uskog doći će na kraju do jednog jedinog čovjeka. 6. Savez s Davidom. 2. Samuelova, 7. poglavlje. David je kralj. Osvojio je Jeruzalem, donio je kovčeg saveza u grad, ima palaču od cedra i gleda prema šatoru sastanka koji je još uvijek šator od kože i govori proroku Natanu jednu jednostavnu stvar. Ja živim u dobroj kući, a kovčeg Božji živi u šatoru. Želim sagraditi kuću za Gospodina. Natan na prvi poriv kaže idi, Bog je s tobom. Ali te noći riječ Gospodnja dolazi Natanu. A ono što Bog odgovara u 2. Samuelovoj, 7. poglavlje, duboka je igra riječi. David želi sagraditi kuću za Boga. Bog kaže, ja ću tebi sagraditi kuću. Kuća na hebrejskom je bait. Riječ ima dvostruko značenje. Može biti zgrada, može biti dinastija, loza, obitelj koja prelazi generacije. Bog govori, Davide, ti mi nećeš sagraditi hram, tvoj sin će. Ali ja ću sagraditi nešto puno veće od kamena. Sagradit ću dinastiju koja ne završava. A zatim dolazi obećanje. 2. Samuelova, 7. poglavlje,
Reci 12 i 13. Kada se napune tvoji dani, podignut ću nakon tebe tvoje sjeme, koje će izaći iz tebe, i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. On će sagraditi kuću mom imenu i potvrdit ću prijestolje njegova kraljevstva zauvijek. Pogledajte ponovno riječ, sjeme. Ista riječ iz protoevanđelja, ista riječ iz obećanja Abrahamu, sada usmjerena u jednu jedinu kuću, a najteža rečenica dolazi u 16. retku. Tvoja kuća i tvoje kraljevstvo bit će utvrđeni zauvijek pred tobom. Tvoje će prijestolje biti uspostavljeno zauvijek. Psalam 89. i Psalam 132. uzet će ovo obećanje i pjevati ga. Ponavljat će da se Bog zakleo Davidu svojom svetošću, da se savez s Davidom ne može poništiti. Ali David umire, Salomon nasljeđuje, Salomon gradi hram, zatim Salomon propada. Kraljevstvo se dijeli, dobri kraljevi, loši kraljevi. Hram su Babilonci uništili 586. godine prije Krista. Čini se da dinastija završava. Davidovi potomci odlaze u progonstvo. A onda si Božji narod postavlja pitanje koje prolazi kroz cijeli Stari Zavjet. Gdje je sin Davidov? Proroci počinju govoriti o kralju koji će doći. Izaija, 9. poglavlje, 11. poglavlje. Jeremija, 23. poglavlje, 5. redak. Podignut ću Davidu pravednu mladicu i kraljevat će kao kralj i napredovat će. Ezekijel, 34. poglavlje. Mihej, 5. poglavlje, čak ukazuje na grad u kojem će se taj kralj roditi, Betlehem. Premalen da bi se uvrstio u popis važnih gradova Jude, ali iz njega će izaći onaj koji mora vladati Izraelom, čije su izlasci od pradavnih vremena. A onda prolaze stoljeća. 400 godina šutnje nakon posljednjeg proroka i anđeo se pojavljuje mladoj djevojci u Galileji. Luka, 1. poglavlje, redci 32 i 33. On će biti velik i nazvat će se Sinom Svevišnjega i Gospodin Bog daće mu prijestolje Davida, oca njegova. I kraljeva će vječno u kući Jakovljevoj i njegovom kraljevstvu neće biti kraja. Savez s Davidom nije umro, čekao je. 7. novi savez. I ovdje dolazimo do posljednjeg čina, onoga koji čini da se sve uklopi. Prije nego što se novi savez pojavi u praksi, pojavljuje se u proročanstvu. Jeremija je u Jeruzalemu, gleda kako se grad uništava, hram gori, narod odveden u lancima. Sinajski savez bio je toliko prekršen da je palo kazna saveza. Prokletstva iz Levitskog zakonika 26 i ponovljenog zakona 28 ispunila su se pred njegovim očima. A usred ove katastrofe Jeremija prima jednu od najslađih riječi u Bibliji. Jeremija 31. poglavlje, reci 31 do 34. Evo dolaze dani, govori Gospodin, kada ću sklopiti novi savez s domom Izraelovim i s domom Judinim. Ne prema savezu koji sam sklopio s njihovim ocima na dan kada sam ih uzeo za ruku da ih izvedem iz zemlje Egipatske, koji su oni poništili. Stavit ću svoj zakon u njihovu nutrinu i napisat ću ga na njihovo srce. I bit ću njihov Bog, a oni će biti moj narod. I neće više učiti svaki svog bližnjega govoreći spoznajte Gospodina, jer će me svi poznavati, od najmanjega do najvećega. Jer ću oprostiti njihovu zloću i njihovih se grijeha više neću sjećati. Pogledajte veličinu onoga što se govori. Na Sinaju zakon je napisan na kamenu. Sada će biti napisan na srcu. Na Sinaju narod je trebao posrednika, Mojsije se penjao za naciju. Sada će svatko poznavati Boga izravno. Na Sinaju krv je bila junčeva. Sada će grijeh biti oprošten na drugačiji način. A Ezekijel u 36. poglavlju dovršava sliku. Bog uklanja kameno srce i stavlja srce od mesa. Stavlja sam duh unutar osobe. Ali kada i kako? Stoljećima ovo ostaje u zraku. Proroci umiru, narod se vraća iz progonstva, gradi manji hram, čeka kralja koji ne dolazi. Sve do jedne noći u Jeruzalemu, u posuđenoj sobi na drugom katu bilo koje kuće. 13 muškaraca večera.
Jedan od njih uzima kruh, lomi ga, dijeli, uzima kalež, podiže i izgovara rečenicu koju nitko za tim stolom nije očekivao čuti. Luka 22. poglavlje 20. redak. Ovaj kalež je novi savez u mojoj krvi koja se prolijeva za vas. Prva Korinčanima 11. poglavlje ponavlja istu rečenicu. Matej 26. poglavlje također. Berit čadašah, novi savez. Riječ iz Jeremije 31 uskrsla u Isusovu glasu. I pogledajte što čini. Ne uzima junca, ne škropi krvlju životinje po odjeći učenika. Pokazuje na vlastiti kalež i kaže: ovo je moja krv, krv saveza. A onda se sjetite Postanka 15. poglavlje, rasječene životinje, hodnik krvi. Samo Bog prolazi između polovica. Ta je scena čekala odgovor 2000 godina. Kod Abrahama Bog je prošao sam govoreći: ako ovaj savez zataji, ja plaćam. A u noći paše u Jeruzalemu na niskom stolu te večere sjedi Bog koji je obećao platiti. A sljedećeg jutra on plaća. Hebrejima 9. poglavlje, reci 12 do 15, povezat će sve te niti. Reći će da je Krist ušao u svetište ne s krvlju jaraca i teladi, već s vlastitom krvlju i postigao vječno otkupljenje. Da je on posrednik novog saveza. Da pozvani kroz njegovu smrt primaju obećano vječno nasljeđe. Sjeme iz Postanka 3. poglavlje, 15. redak, zgazi glavu zmije dok je ranjeno u petu. Luk, usmjeren prema gore iz Postanka 9, pokazuje da Bog nije odustao od zemlje. Obećanje Abrahamu o blagoslovu za sve narode ispunjava se u čovjeku koji izlazi iz Galileje i razgovara sa Samarijankom, s Rimljaninom, s Feničankom, s bilo kim. Mojsijev zakon dobiva ispunjenje u jedinom koji ga je uspio ispuniti. Save mira s Pinhasom ispunjava se u definitivnom velikom svećeniku. Davidovo prijestolje prima kralja koji ne umire, a kameno srce prima presađivanje od mesa u svakome tko se otvori prema tome. A onda ponovno pogledajte uvodnu scenu. 2 čovjeka stoje u pustinji, životinje rasječene napola, miris krvi. Zakletva bez riječi koja kaže: ako ovaj savez zataji, neka budem rasječen poput ovih životinja. Karat berit, rasjeći savez. Cijela Biblija je priča o Bogu koji se ponudio da bude rasječen, koji je preuzeo onu stranu pakta za koju je znao da je čovjek neće ispuniti, koji je odabrao tamo u Postanku 15 sam prijeći hodnik krvi i koji je došao u punini vremena i doista bio rasječen, prikovan na drvo izvan vrata grada, prolivajući krv novog saveza. Zato povijest saveza nije popis. To je jedan jedinstveni luk. Svaki je pakt iskra istog plamena. Adam prima obećanje prije nego što napusti vrt. Noa prima luk usmjeren prema vlastitom nebu. Abraham vidi baklju kako prolazi između komada. Izrael čuje glas u dimu Sinaja. Pinhas prima mir usred pošasti. David prima prijestolje bez kraja. A posuđena soba u Jeruzalemu prima rečenicu koja sve šiva. Berit, na kraju, nije ljudska zakletva. To je način na koji je biblijski Bog otkrio da kaže: neću otići, čak i ako me napustite, čak i ako sve slomite, čak i ako moram ja platiti. A kada otvorite posljednju knjigu Biblije, u Otkrivenju 21. poglavlje, i Bog kaže: evo, sve činim novim, vi gledate posljednji šav ovog ogromnog luka. Vrt iz Postanka zatvara se kao novi grad, s janjetom u središtu i narodom koji konačno živi s Bogom, koji je oduvijek želio živjeti s njim. Sve je započelo riječju rasjeći, a završava riječju novo. Ako vam je ovaj video pomogao da vidite kako se ovi savezi povezuju, pošaljite ga nekome tko bi također htio ovo vidjeti. Ostavite like, jako pomaže kanalu da raste. A ako još niste pretplaćeni, vrijedi kliknuti na onaj gumb da ne propustite sljedeće. Vidimo se u sljedećem videu.